Dragi naši gledatelji, eto mene u emisiji Eto ljeto. Danas ćemo se s vama družiti kao i uobičajeno do 11 sati. Razgovarat ćemo o brojnim zanimljivostima. Odmah na početku emisije najavit ćemo doista jedinstven događaj. Riječ je o utrci Doom Ocean i to na Pelješkom mostu. Vjerujem da je to prilika koja vam se može pružiti samo jedanput u životu. Nakon toga pridružit će nam se direktorica, odnosno ravnateljica Dubrovačke gimnazije Katarina Tolja. S nama će biti Andreja Marković, učenica generacije, ali naravno govorit ćemo o nevjerojatnim uspjesima gimnazijalaca na nedavno održanoj maturi. S nama će biti i fotografkinja Mara Bratoš. Razgovarat ćemo o njenoj izložbi koja će se u srijedu 20. srpnja otvoriti u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik. Za sam kraj naše emisije Krešo Glavinić najavit će nam događaje u sklopu manifestacije Ljeto u Gružu. No naravno, na početku emisije vidjet ćemo kako nas vrijeme očekuje u nastavku dana. Hoće li i dalje puhati bura? Danas pretežno sunčano, puhat će sjeverozapadni i jugozapadni vjetar, temperatura zraka između 28 i 31 Celzijevog stupnja. Biometeorološke prilike bit će razmjerno povoljne, bit će toplo, a u pojedinim dijelovima dana i vruće. Kroničnim bolesnicima savjetuje se izbjegavanje napora u najtoplijem dijelu dana. Savjetujemo laganu prehranu, dovoljno hidratizacije i zaštitu od UV zračenja. A sada je vrijeme za našu redovitu rubriku za tjelovježbu uz našeg Zrinka Majčicu. Evo što vam je pripremio za ovo jutro. Ostanite s nama. Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Fit by Zrinko. Evo ga, danas je četvrtak. Opet imamo jedan trening od 5 vježbica, 30 sekundi, 10 sekundi odmor. Prva će vježba biti na dlanovima, top shoulder, pozicija visokog skleka, idemo. Desna ruka, lijevo rame, lijeva ruka, desno rame. Paziti na poziciju kukova, nemojte dizati puno gore, ni da propadaju, stabilno, kao u poziciji skleka. Tri, dva, jedan, dobar. Pozicija sljedeće vježbice isto na dlanovima, kome je teško može na laktove. Samo radimo noge unutra vanka. Dobar. Sljedeća vježbica će nam biti sa dlanova, idemo na laktove. Idemo prvo na desni lakat, pa lijevi. Pa se dižemo opet na dlanove, spuštamo na lijevi, pa na desni. Kome je teška vježba, može spustiti se na koljena, pa odraditi lakšu varijantu. Tri, dva, jedan, dobro. Idemo sada u poziciju plenka. Idemo lagano doskok i odskok. Slična vježbica kao unutra vanka. Samo noge idu prema naprijed.
3, 2, 1, dobro. I zadnja vježba sa obični plank, izdržaj na dlanovima. Ovaj put ćemo to raditi u visokom plenku, u skleku. Dobar. Eto ga, dragi moji, bio je to još jedan završeni trening. Četvrtak smo završili, ostaje nam još završni tjedan, takozvani petak, onaj najteži dan u tjednu, gdje jedva čekamo kad će završiti, kad ćemo otići na vikend, odmoriti se od svega. Eto ga, dragi moji, vidimo se sutra i nadam se da ćete i taj petak provesti sa mnom u Sweet by Zrinko. Lijep pozdrav i doviđenja. Lijep vam pozdrav u emisiji Eto ljeto još jednom. 26. srpnja pred nama je doista povijesni trenutak. Otvaranje Pelješkog mosta povezat će Hrvatsku. Mi s juga tome se veselimo već stoljećima. Ono što će se događati na dan otvorenja doista će biti pravi spektakl. U našem programu imali smo prilike razgovarati s Krešimirom Dolenčićem koji će potpisati svečanost otvorenja, pa će uz mnoštvo pirotehnike tog dana biti spektakl i na samom Pelješkom mostu, kao i brojne brodice koje će se okupiti tu. Nastupit će brojna kulturno-umjetnička društva, ma doista će to biti program koji će trajati cijeli taj dan. U sklopu svečanosti otvorenja održat će se jedna doista nevjerojatna sportska manifestacija. Više o svemu reći će nam Alen Bošković, direktor Do Motiona. Dobar dan, dobrodošli. Evo, doista nešto senzacionalno nas očekuje 26. srpnja. Hvala još jednom na pozivu, pozdrav svim gledateljicima i gledateljima Libertas TV-a i pozdrav tebi, Ines, naravno svaki put, ovako je lijepo u tvom društvu i uvijek smo imali vašu podršku, tako da mi je zbilja drago s vama uvijek porazgovarati o nečemu što Do Motion ovo radi. Mislim da si u uvodu rekla dovoljno informacija o onemu što se općenito zna o samom jednom događaju, odnosno programu koji će se događati u 26.7. Možda ovo sad zadnjih par dana kad je izašla vijest o utrci, nije toliko bila vani ta vijest, pa evo nekoliko detalja koji će možda malo pojasniti našim dragim prijateljima iz grada i cijelog ovog našeg područja koji svi jedva čekaju da se otvorimo, što to znači. Riječ je o Do Motion utrci Pelješkim mostom, gdje ćemo mi prije same ceremonije u 9 sati krenuti s jednom utrkom koja je osmišljena tako da ima 250 sudionika. Kreće se s Pelješke strane, s odmorišta Brijesta, u pravcu Komarne, tamo će biti okret i onda će se trkači opet priliku vratiti nazad. Utrka je limitirana na 50 minuta i na 250 natjecatelja, jer u sve ovo što će se događati, mislim da treba poštovati protokol organizacije, tako da opet budemo nekakvom vremenskom zadanom roku i vjerujem da smo ovim ipak oplemenili cijelu manifestaciju otvaranja, jer jedan sportski događaj će sigurno doprinijeti tome da to sve bude ljepše, veselije, zdravije prije svega i nadam se uspješnoj cijeloj ceremoniji. S obzirom da je Pelješki most naravno rađen za promet automobilima, nije niti za pješake, niti za trkače, koliko teško i izazovno je bilo zapravo tu cijelu utrku smjestiti u taj prostor? Prije svega moram naglasiti da smo imali vrhunsku podršku iz Županije Dubrovačko-neretvanske na čelu sa gospodinom, našim dragim županom, gospodinom Nikolom Dobroslavićem, gradonačelnikom Matom Frankovićem, zamjenicima, svima onima, da se ne naljute oni koji sa koga zaboravi, jer je grad i županija je stala definitivno iza nas kao lokalne sportske zajednice koji je kao Dubrovački savez športova organizator ovog cijelog trkačkog projekta Do Motion i vjerovatno ne znam
ukoliko bi uspjeli bez njihove pomoći uopće doći u priliku biti dio ovoga programa. Još jednom im se zahvaljujem, stvarno su imali strpljenja na brojne upite, non stop sam ih maltretirao s porukama, hoće li imamo li kakvu informaciju, nemamo li. Moram tu napomenuti Hrvatske ceste koje su izuzetno susretljive u tom dijelu bile i nakon što smo dobili tu povratnu informaciju da idemo s objavom, mi smo krenuli, a ovaj operativni dio još uvijek ne znamo dovoljno dobro, jer ako pričamo o mostu, on ima ta dva kolnika, odnosno dva kolnička traka u svakom smjeru. Naravno da je to zahtjevno za organizaciju, jer bit će prohodan samo jedan radi kompletnog drugog dijela organizacije, to nam je tako rečeno, i mi ćemo se morati uklopiti u ono, mi smo gosti u cijelom tom programu i morat ćemo se ponašati kako naši domaćini i organizatori kažu, a ono što ćemo sigurno se potruditi, to je da poštujemo standarde koje je Doom Ocean do sada prakticirao na svim našim priredbama u proteklih 8 godina. I moram reći da je nešto što smo do sad željeli zadovoljiti prema trkačima, naš primarni i osnovni cilj, a to je da trkač bude zadovoljan, da naš korisnik cijelog eventa bude sretan nakon utrke i da ima vrhunski doživljaj. Ono što nas izgrada nakon ove naše utrke ovdje su uvijek pozitivne, sve pozitivne stvari vezane za cijeli projekt, a ovo mislim da će biti nešto drugačije i nama kao organizatorima, i onima koji će trčati i onima koji će to pratiti. Pa evo, još jednom svima hvala. Hvala vama medijima jer uvijek ste nam bili tu. Moram naglasiti da imamo trkače iz 6 zemalja. U jedan dan je rasprodana utrka, a imamo trkače iz Australije, Amerike, Švedske, Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske. Mislim da je to strašno 24 sata napraviti, tako da stvarno smo presretni. Ma da, doista prilika koja ti se pruža jedan put u životu. Tome svjedoči taj podatak da je u jedan sat zapravo sve popunjeno. U jedan dan. U jedan dan. Ja, nema veze, u jedan sat je bilo, tako je bila navala u jedan sat, da nismo mi znali dokle će to ići. Ali evo, znate što, sve ovo godinama kad raste, kad se radi, kad se priprema, misliš da si spreman za neke stvari, za ovo nismo bili spremni definitivno u ovakvom obimu, u ovakvoj, neću reći navali prema utrci. Vjerovatno da smo imali 1000 mjesta, to bi se prodalo, međutim zbog složenosti kompletnog programa, zbog nemogućnosti i zadovoljno vjerovatno parking mjesta, ni mi ne znamo kako će to biti, ne možemo kalkulirati s nekim većim brojkama, i stoga je tih 250 bio krajnji limit. Zahvaljujem svima onima koji se prijavili, onima koji nisu, žao mi je što evo niste uspjeli biti najbrži prst, nadam se ćemo u nekim budućim godinama možda čak imati nekad i priliku, ko to zna, ali evo, zahvaljujem kako, na koji način su pristupili ljudi koji su nas podržali. Nadam se da ćemo svi zajedno biti sretni i uživati u ovom prekrasnom danu. Ma vjerujem da će emotivni naboj biti golem tog dana. Evo Alene, kroz svoju bogatu sportsku karijeru doista si puno putovao, na raznorazna natjecanja odlazilo. Koliko smo zapravo mi ovako iz Dubrovnika uvijek bili u nekakvom nepovoljnom položaju u odnosu na ostale? Mi inako lokal patriotski kad sve gledamo, ko što živimo i ovakvom mjestu gdje sad nalazimo, rijetko si je u svijetu bit, ima privilegiju biti rođen tu, i onda nekako doživljamo taj naš mali mikrosvemir takav kakav je i cijeli svijet nam dolazi. Možda ne osjećamo ono što se događa kad odemo negdje van grada, onda nam se dogodi prometne gužve, dislociranost, odlazak negdje drugo, priprema organizacije bilo kakvog natjecanja u Dubrovniku, bilo kojem sportu, bilo kojoj sportskoj ili kulturnoj manifestaciji. Svi oni koji to rade znaju kako je to složeno i jako teško raditi u gradu. Onda će vam svak reći skupo je, treba dostaviti, treba doći. I onda godinama smo imali taj problem, dvije granice. I mislim da ljudi uopće nisu svjesni koliko je nama, pričamo iz ostatku Hrvatske i drugim državama, koliko je nama zbilja teško i kako nam je kad moramo negdje odlaziti, putovati, ili kad moramo poštovati neka pravila kao što postoje ili carinske propise. Primjer, kad smo ovdje radili ograde, kad smo dovozili, pa jedne godine uopće nisu mogli ograde doći radi carinskih propisa, druge godine se dogodilo da nisu stigli na vrijeme. A te detalje ljudi ne mogu razumjeti. I onda putujući po svijetu i imajući tu priliku i sreću što je sport učinio u mom životu da mi da priliku da idem negdje drugo, da vidim kako je to drugdje, tek onda vidimo kako je Dubrovnik daleko za neke stvari. Mislim da ovo što će se sad dogoditi, da ćemo povezati povijesno
Hrvatsku napokon u jedan kompletan teritorij je nešto što je samo po sebi veličanstveno. A onda nama će vjerojatno u svakodnevnom životu biti to još bolje. Evo vam imam primjer sa trkačima. Osobe koje su se prijavile pa onda postave neko pitanje poput hoćemo li moći preći preko Komarne za vrijeme. Nećemo moći preko Komarne proći, nego moramo na Brijestu tamo ići. A to će nam produžiti putovanje još sat vremena. Ne znaju, pričajte nam o tome. Kako je to? Kako je bilo Pelješćanima, kako je bilo Korčulanima cijeli život poći za negdje i za napraviti sve preko Neuma i preko Stona. Odnosno nama kad smo prelazili preko Neuma. Ljudi možda to ne rade s nekom namjerom da bi uvrijedili ili nekome nešto ružno rekli. Međutim, ne shvaćaju što nije to nama dio znači. Njihove realnosti. Ne, nije. Tako da evo, ovo je nešto što će nas povezati i ja se nadam da će trkači kad povežu jedan i drugi kraj Hrvatske biti ti koji će ponosno moći reći mi smo to napravili prvi put i evo, ja se nadam da ćemo svi zajedno biti stvarno dio nečeg kao što, veličanstveno kao što sami most jeste. Sad moram priznati da vam malo zavidim, ali u onom pozitivnom smislu. Nisam niti najbrži prst, očito niti dobar trkač, međutim, doista sa zadovoljstvom ću vas pratiti u izravnim prijenosima na svim televizijama. Naravno, to je događaj koji se čeka cijelu godinu, a evo čini se da Doom Ocean od onog događaja koji je bio jedan put godišnje se proširio na ostatak cijele godine. Pa, Doom Ocean, one prve godine kad se krenulo s idejom 2014. odnosno 2015. je realiziran Dubrovnik International Half Marathon kao polumaratonska utrka, već smo tad dodali 4 različita događanja, je prešao u projekt kao Doom Ocean, Dubrovnik u pokretu koji bi trebao raditi cijelu godinu na animiranju ljudi, posebno naših sugrađana, kretanju prema zdravom životu, odnosno ljude potaknu da više se kreću, da više trče, da sudjeluju u nekim aktivnostima. Onda smo nakon toga dobili priliku raditi sa zračnom lukom Dubrovnik runway run utrku koje su specifične, ipak je sjajna pozicija, nemate ni priliku na pisti zračne luke često trčati, odnosno ni hodat. I to je bio pun pogodak i odaziv je bio vrhunski, evo to je treća godina za nama da smo odradili. Naša glavna ta manifestacija koja se događa u četvrtom mjesecu, zadnji tjedan četvrtog, je dokazala da smo zbilja u svijetu stekli status jedne utrke koja je posebna i ljudi nas iz cijelog svijeta posjećuju i vraćaju se nazad. To je potvrda gradu, nama kao organizatorima, da zbilja možemo ponuditi nešto drugačije i u turističkoj i sportskoj ponudi i stvarno imamo vrhunsku potporu i od grada i turističke zajednice grada Dubrovnika i svih naših dragih partnera. Onda smo u suradnji sa Zavodom za javno zdravstvo županije Dubrovačko-neretvanske organizirali u 10. mjesecu osviještenost u borbi protiv raka dojke, gdje smo imali sjajnu podršku od tih dragih gospođa koje su nas pratile. Mislim da je doktorica Žana Boma i svi ostali koji su tamo bili su učinili čudo. I mislim da je to jako dobro jer smo opet napravili na drugoj lokaciji. To je Lapad, prekrasni Lapad, poluotok Babina Kuka i tu se jako dobar odaziv. Ljudi su odazvali. To je opet u 10. mjesecu i to je dobro za grad. Četvrti put, nešto drugačije, ljeto, teško je ljeti organizirati utrke, a lokacija koja jest svima nama ovdje s krajnjeg juga je posebna i mislim da smo evo sa Doom Oceanom kao projektom uspjeli napraviti nešto dobro, traje 8 godina, dosta truda je uloženo, jako puno sati rada, a svi oni koji radu i koji sudjeluju, a znaju oni svi koji su, mogu reći da sam ponosan na prijatelje, ljude koje imamo oko sebe, jer su napravili nešto što je hvale vrijedno u ovom gradu, humanitarni aspekt, volonterski dio, europski projekti i nadam se da ćemo uspjeti uz podršku svih ovih naših, koje sam spomenuo, prijatelja i partnera, nastaviti dalje da Dubrovnik kao takav bude pozicioniran kao destinacija koja može ponuditi i aktivni turizam i mislim da je ovo dobar put jer mislim da smo napokon svjesni koliko to može dati gradu i koji dimenziju daje gradu. Eto, trčat ćemo u ljepšu budućnost, ili može tako? Odlično, naravno. Hvala. Puno hvala što ste bili s nama. Hvala još jednom na pozivu. Dragi naši gledatelji, ostanite i dalje s nama. Uskoro ćemo ugostiti učenicu Dubrovačke gimnazije i ravnateljicu i govoriti o sjajnim uspjesima naših srednjoškolaca na državnoj maturi. Mi smo i dalje zajedno u emisiji Eto ljeto i dalje smo na sjajnim pričama, ponešto sam vam otkrila pred ovaj reklamni blok, a sada će vam više reći moje gošće, sa mnom je ravnateljica Dubrovačke gimnazije Katarina Tolja, dobro nam došli. Dobar dan svima. I učenica generacije Andreja Marković, dobro nam došli. Dobar dan, Bog.
Evo, ime Libertas televizije, doista čestitam na sjajnom uspjehu Dubrovačke gimnazije na nedavno održanoj državnoj maturi. Te sve rezultate nemoguće je popamtiti, koliko puno učenika je ostvarilo izniman uspjeh. Pa evo, ravnateljice, vama ću dati riječ. Pa evo, mi smo stvarno ponosni jer imamo tri učenice koje su ostvarile odličan uspjeh i sva tri glavna predmeta, znači hrvatski, matematika i engleski. Imam učenicu generacije, Andreju Marković, koja je osim ta tri glavna predmeta još dobila i odličan iz fizike. Učenica Nikolina Paljetak osim tri glavna predmeta je imala 99,7% riješenosti hrvatskog testa i imamo još učenika Ivana Mujo koji je isto tako imao 99,7% percentila riješenosti testa iz fizike. Tako da su stvarno izvrsni rezultati obzirom da su djeca dvije godine provela u nastavi na daljinu. Ali evo, čuli smo od Andreje da ih je možda to još više motiviralo da se bolje spreme za državnu maturu, ta nastava koju su proveli na daljinu. Doista, sjajni rezultati, čestitamo i našim učenicima, njihovim roditeljima, ali i vama, profesorima, zapravo je sve to nekako rad svih vas i ako nešto izostane, izostaće i tako dobar rezultat, ali govorimo o nevjerojatnim postupcima. Andreja, biti učenica generacije i imati sve te petice, pogotovo petica iz fizike, zvuči nevjerojatno. Pa stvarno zvuči, mislim, moram priznati iskreno, bila sam iznenađena jako. Jer nisam očekivala da ću toliko dobro postići sve te rezultate i to, mislim, ja se jesam spremala i to sve stoji, ali isto ono, bilo je ono, šokantno. I što si upisala? Fakultet elektrotehnike i računarstva u Zagrebu. Je li to bio prvi izbor? Pa je, zadnjih nekoliko. Mislim, kroz ove 4 godine ja sam puno mijenjala što bih upisivala, ali nekako sve me navelo na to da bi ipak to izabrala. Doista težak fakultet, barem nama koji onako smo više za društvene znanosti, ne toliko za prirodne. No međutim, to je doista fakultet na koji u posljednjih godina se brojni gimnazijalci upisuju. I ove godine zapravo dosta njih otišlo je i na medicinu. Pa tako, imamo ove godine 6 učenika koji su upisali medicinu, što je isto jedan izvrstan uspjeh za našu školu, budući da ovaj novi kurikulum za kemiju ne prati prijemni na medicinskom fakultetu, tako da je recimo jedan dio organska kemija skroz izbačen iz novog kurikuluma i onda je teško u stvari položiti prijemni na medicini. Tako da bih stvarno možda istaknula Mateju Brautović, učenicu prirodoslovno-matematičke gimnazije koja je u biti upisala medicinu u Zagrebu i položila taj prijemni. 30% učenika je položilo od svih koji su pisali. Doista, sjajni rezultati, ali evo Andreja, kao što si zapravo i rekla, vi ste bili u nekakvom nepovoljnom položaju proteklih godina nastave na daljinu, međutim, onda kad je najteže, zapravo se uvijek čovjek motivira i daje još više od sebe, to ste očito učinili vi, jer ovi sjajni rezultati nastavljaju se još od prethodne i pretprošle godine. Pa evo, mislim, moram priznati, naravno, kad je tako online, najviše je koliko se sam u biti potrudiš da postigneš nešto. Mislim, meni je bilo iznimno stresno kako će to sve ispasti jer sam ja bila svjesna da mi u biti ono, ne možemo nadoknaditi to nikako. Ali sa nekako brojnim tim pripremama i učenjem, mislim, moguće je nekako to nadoknaditi. I u biti, ako želiš nešto dovoljno, ono, jel, potrudiš se. Ono, mene je bilo jako strah što ću upisat, hoću li upisat, pa evo, bila, ono, mislim, svi koji me znaju, znaju da sam bila full oko toga zadnjih nekoliko, pa ono. Trud i rad se naravno evo na kraju i isplati. Ono što me zanima, uvijek se komentira kakva je bila ovogodišnja matura u odnosu na prošlu, pa se tako moglo čuti možda da je A razina iz hrvatskog bila lakša od B razine iz hrvatskog. E sad, je li to osobni dojam? Dakle, ukoliko imam dobru informaciju, trebalo usporediti stranca na B razini, a patnje mladog Wertera su bile na A razini, jesam li u pravu? Jest. Bilo je interesantno što su stavili patnje mladog Wertera na A razini, kad je to bila jedna lektira koju smo sigurno obradili online, znači nismo obradili, ali je to isto dobro je prošlo. I što se tiče razina, koliko sam ja shvatila, matematiku su samo ono, otežali.
na B razini, a na A razini možda malo olakšali, jer ono, stvarno su super prošli ti rezultati iz matematike. I fizika je, isto su je malo promijenili, nije više kao što je bila prije, jer ono, znam da sam ja bila radila po starim maturama i onda sam ono, bila, okej, jer ono, trebalo je dosta razmišljati za fiziku. Ono, slična je bila kao što je bila probna matura, ali eto, sve to bilo okej, prošlo i to. Prošlo je sa sjajnim rezultatima. Katarina, doista za školu je iznimno bitno kakav je uspjeh ostvaren na državnoj maturi. Evo, gimnazija dobro kotira. Pa evo, rekla sam na početku da sam stvarno bila iznenađena s obzirom na cijelu ovu situaciju s pandemijom i nastavom. I stvarno smo ponosni na njih i na sve te učenike koji su veliki broj ih je upisao prirodoslovne fakultete. Dosta učenika je upisalo i arhitekturu, tako da stvarno veliki uspjeh. Evo, nedavno smo razgovarali s Alenom Boškovićem, prije koji trenutak rekli smo da ćemo utrčati u bolju budućnost. Evo, kao što vidimo, doista sjajna budućnost je pred nama, divni mladi ljudi kojima, evo, želimo svu sreću u životu. Hvala. Hvala želim puno. Želim ja svu sreću svima. I evo, sada možete odmoriti, zasluženo, pred vama je dugo toplo ljeto. Hvala još jednom što ste bile naše gošće. Hvala vama što ste nas pozvali. Hvala također. Dragi naši gledatelji, vi dalje ostanite uz naš program. Danas u našem programu samo sjajne priče, pa ćemo u tom tonu i nastaviti. Ovdje na Stradunu je poprilično gužvovito, vidimo da je turistička sezona u svojoj špici, sve se događa onako kako smo zapravo i priželjkivali, a sada ćemo malo prošetati do dubrovačke ACI Marine da vidimo kakva je nautička sezona. Ona se dobro nosila s pandemijom COVID-19, a vjerujem da je tako nastavljeno i u ovoj sezoni, naravno čak i bolje. Naš kolega Robert Žarak bio je u dubrovačkoj marini, evo priče. U protekle dvije godine, kada se turistički sektor susreo s nekad nezamislivim izazovima, nautika se pokazala najotpornijim oblikom turizma, te zahvaljujući upravo ovom segmentu cjelokupni turistički sektor ne samo opstao, nego i spremno dočekao današnje okolnosti bez ograničenja i restrikcija. Dokaz tome je i ova već puno uspješnija sezona. Ja mislim da mogu dijeliti optimizam cjelokupnog turističkog sektora. Brojke su dobre, još mi je teško pričati o konkretnih, tek imamo izbaci rezultate za prvih 6 mjeseci, nadam se u sljedećih 15 dana, ali ono što mogu u ovome momentu reći da očekujemo sezonu koja će sigurno biti bolja od 2018. godine, a da li ćemo uspjeti dostići 2019. još ćemo vidjeti. U održavanju nautičkog turizma vrlo značajnu ulogu, naravno, imao je najveći lanac marina na Mediteranu, ACI DD. ACI se pritom nije fokusirao samo na tadašnje okolnosti, već i na budućnost, pa je stoga samo u proteklih godinu dana realizirao strateške investicije u izvrsnost infrastrukture i usluge, te širenje poslovnog portfelja u vrijednosti od 44 milijuna kuna. Znači, kad govorimo o Dubrovačko-neretvanskoj županiji i ove tri marine koje imamo, brojka koju smo uložili u zadnjih 5 godina je preko 95 milijuna kuna. Tu govorimo o dokumentaciji za Sorkočević koji smo dijelom mi financirali iz evropskih sredstava, tu govorimo o ulaganju bazen trave lifta u Marini Dubrovnik, ovo zadnje je ulaganje u komunalnu infrastrukturu i rekonstrukciju gata i govorimo o dijelu manjih sanacija nadogradnje u Marini u Slanome, kao i rekonstrukciju lukobrana u Marini Korčula. Upravo je ACI Marina u Dubrovniku jedna od najraskošnijih i najtrofejnijih na Jadranu, a upravo novim ulaganjima postaje još pristupačnija i sigurnija. Ono što je i razlog zašto smo krenuli u tu investiciju je prije svega zahtjevi nautičara za sve većim, odnosno sve veće plovila koja dolaze u marinu. Da bi mogli adekvatno odgovoriti na to, morali smo pomaknuti gati, odnosno dobili smo 5 metara veći akvatorij, sami time možemo primiti i u prosjeku 5 metara duža plovila. Nastavno na sve to smo i rekonstruirali komunalnu infrastrukturu, znači pripremili marinu za spajanje na
kanalizaciju, nova voda, nova struja, tako da dočekujemo spremno ovu nautičku sezonu. Nakon sveobuhvatnih rekonstrukcijskih radova vrijednih čak 35 milijuna kuna, s početkom ove sezone marina dočekala goste u novom osvježenom izdanju, a glavni adut ove marine i dobro poznati Ljetnikova Crkočević. Očekujemo otvaranje nekog od programa predpristupnih fondova, odnosno NPO-a, da taj Crkočević konačno dođe u rekonstrukciji, da zasija onome sjaju kako zaslužuje i ova marina i sami dvorac, obzirom na njegovu povijest. Što se tiče ostalih investicija, nažalost imamo jednu veliku prepreku, a to se odnosi na dužinu koncesije koja nam je preostalo. Znači, u preostalom razdoblju do isteka koncesije koje ACI-u ističu 2030. teško je naći opravdanost za takvu investiciju, a sogledno za današnjoj zakonskoj regulativi vi morate kompletnu investiciju izamortizirati s obzirom na poslovanje marine i spori povrat novca, to je u velikom dijelu investicije skoro pa nemoguće. A kada riječ o trenutnoj situaciji, sezona u marini započela s odličnim rezultatima, što se već osjetilo u predsezoni. Mogu reći, konačno smo imali predsezonu, jer ove dvije pandemijske godine predsezone nije bilo i što je imalo zasigurno veliki utjecaj na samo poslovanje i ACI-a i cjelokupnog nautičkog sektora. Ove godine je sezona krenula normalno, nautičari su se vratili, evo, rezultat toga je da pričamo s optimizmom ovoj godini. A iz ACI-a se neovisno okolnostima i promjenama uvijek trude pobrinuti se za sve potrebe svojih posjetitelja. Kad govorimo o ulaganju u Dubrovačku marinu, zasigurno u jednom dijelu i je. Prilagođavanje, prije bih rekao, zahtjevima današnjih klijenata nego izmjena profila, jer ovo je dijelom i charter baza, dijelom i vlasnička, tako da moramo ta dva, rekao bi, u nautici različita segmenta turizma i nautike spojiti u jednu marinu i to je najveći izazov. Prvo je jedno osnovno siguran vez, znači nautičari dođu u marinu da bi mogli mirno, jer svi mi koji plovimo ili smo plovili po našim valama znamo koliko Jadran može biti izazovan, a s druge strane svi oni sadržaji koji se nalaze u marini i ljudi dolaze zbog njih. Ali prije svega sigurnost veza, mir, tišina, blizina destinacija koje žele posjetiti, tako da to je jedan splet stvari koji nautičari očekuju u marini. ACI marine tako su opstale tijekom za mnoge izazovnog perioda, a investicije i rekonstrukcije dokaz su kako i dalje rade na pružanju što kvalitetnije usluge svim posjetiteljima koji se uvijek rado vraćaju. Drugu godinu za redom manifestacija Ljeto u Gružu donosi brojne zanimljive sadržaje što nas očekuje u danima pred nama, otkriće nam Krešo Glavinić. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. Evo, radionice kreću već sutra, o čemu je riječ? Tako je, evo, nažalost moram odmah reći da su popunjene. Što je dobro. Što je dobro, tako je, ali bit će ih još, neka samo vaši gledatelji prate naše društvene mreže, pravovremeno tu sve obavještavamo i plakate po gradu na publicitetima. Znači sutra od 10 do podne imamo radionicu za djecu doma u organizaciji Doma Marina Držića. Ako što sam rekao, znači, nažalost je popunjena. Nakon toga u subotu imamo lutkarsku predstavu Tri praščića lutkarske udruge Aster iz Dubrovnika. Tu je stvarno isto bila jako veliki interes za time, tako da je to isto jako brzo popunjeno. Popunjena je i sljedeća, ali evo, vidjeli smo da stvarno to ljude interesira, tako da ćemo i u 8. mjesecu ubaciti sigurno jednu, ako ne i više, predstava. Osim toga što bi još mogao najaviti, znači za sve zainteresirane grafitere ili oni koji to žele postati, u utorak u Tupa u 8 sati imamo predavanje kustosice umjetničke galerije Jelene Taminđije Donar o street umjetnosti, tako da je to nešto, mislim, zanimljivo i ulaz je naravno slobodan, tako da evo pozivam sve koje to interesira da dođu. I htio bih još posebno pozvati ljude i naglasiti koncert orkestra nakon
Ja mislim, jako dugo godina, ne mogu se ni sjetiti kada je zadnji put orkestar svirao u Gružu, na donjem igralištu Gruške osnovne škole. I ovim putem se zahvaljujem i ravnateljici škole, gospođi Vedran Jelez, na potpori, podršci da to organiziramo. Koncert počinje u 9:30 na večer, ulaz je besplatan i evo, mislim da će biti jako zanimljivo. Predstavit će nam dijela dvojice skladatelja iz 19. početka 20. stoljeća. Tako da mislim da će to biti jedan super, super događaj. Evo, pozivam sve ljude da dođu. Doista zvuči sjajno i zanimljivo. Brojne su zapravo događanja i manifestacije. Jedna od njih je i šetnja kroz Gruž, koja se odvija i na hrvatskom, ali i na engleskom jeziku. Ima li tu mjesta? Tako je. Hvala, to sam i zaboravio. Zato što je to isto na hrvatskom nema mjesta sada, ali bit će ona opet ponovljena u 8. mjesecu. Tako da opet samo pratite naše društvene mreže i plakate i bit ćete pravovremeno obaviješteni, pa se prijavite. Znači, na hrvatskom u nedjelju je popunjena, ali ima mjesta još za ponedjeljak na engleskom jeziku, tako da evo ovim putem u stvari pozivam i sve vlasnike apartmana u Gružu ili mislim Lapadu, gradu, kome god je to interesira, da se prijave da reču svojim gostima ili da ih prijave. Mislim da će im to biti jako, jako zanimljivo. Prošle godine su stvarno svi ljudi koji su bili na toj turi, koji inače osmislio povjesničar i licencirani turistički vodič Ivan Lujo, bili oduševljeni, tako da evo, i opet se popunila, znači i ova prva, tako da vjerujem da će i gostima to biti jako zanimljivo, jer stvarno Gruž krije mnoge zanimljive priče, ima bogatu povijest i evo, radujemo se da ćemo to opet imati ove godine priliku čuti od Luja cijelu tu povijest. Baš sam se htjela nadovezati u tom smislu na tvoje izlaganje. Zapravo ono čini nam se, ma dobro što ću sašetati po Gružu, pa znam sve o Gružu, pa prošla sam tu stotinu puta. Međutim, doista uvijek postoje ti nekakvi skriveni kuci, nekakvi povijesni detalji, činjenice o životu grada koji se mijenjao kroz godina, kojih nismo svjesni. Tako da vjerujem da će mnogi od nas otkriti nešto novo. Pa tako je, jest, stvarno, mislim, Gruž je jako bitan bio, prvenstveno ili kao luka, poslije kao, znači, kao nekakva, nekakav trgovački dio, poslije i nekakav putnička veza Dubrovnika sa svijetom, tako da to je stvarno tu bio jedan i sudar i kultura i zanimanja. Tako da mi u stvari u Gružu više danas nemamo dosta tih, jer naša industrija je sad prvenstveno turistička, ali eto, Gruž kao nekakav industrijski dio, zanimljivo je čuti priče i o tim što se, zašto se Solska baza zove Solska baza, zašto je zgrada duhana, carina, gdje je prije bio željeznički kolodvor, Čiro. Tako da evo, stvarno mislim da je jako, jako zanimljiva ta šetnja. Stavili smo u 7 na večer, tako da izbjegnemo ove gužve i vrućine, prvenstveno vrućine, tako je. Tako da eto, to će biti neka ugodna šetnja od nekih, ja bih rekao, uru i po vremena tamo, znači predvečer, da ljudi malo ogledne prije večere, tako da dobro je prošetati. Eto, radujemo se svima u nedjelju, a evo pozivam još jedan put sve u ponedjeljak da dođu. Eto, Krešo, doista zvuči sjajno, mi ćemo se za sada oprostiti, ali samo do sljedećeg četvrtka, kada si ponovno naš gost i kada ćemo najaviti nove događaje u sklopu Ljeta u Gružu. Tako je, hvala vam. Dragi gledatelj, vi dalje ostanite s nama, uskoro će nam se pridružiti Mara Bratuš. U proteklim minutama mogli ste vidjeti što nas sve očekuje za vikend u gradu, a ja ću iskoristiti priliku pa vas pozvati da svakako budete uz Libertas televiziju i sutra od 22 sata i emisiju Libertas Gruz. A sada je vrijeme da pozdravim moju posljednju gošću za ovaj današnji dan. S nama je fotografkinja Mara Bratuš. Mara, dobro nam došla. Dobar dan. Evo, sjajnu priču i s tobom pričamo. Danas doista divan dan, divan program. Izložba kojom ćeš obilježiti 27 godina rada. Zvuči puno kad te vidim tako lijepo. Pa, ne bih rekla da je 27 godina rada. Ja imam za sebe nekih 29 godina rada. A ovo je 20... Čak i više. Da, ovo je 27 godina stvaralaštva. Dakle, na ovoj izložbi su zastupljeni 27 godina.
počela sam raditi nešto prije od ovih radova koji su izloženi. Tako da, da, 27 godina jednog kontinuiranog proučavanja tematskog pristupa tijelu i to će biti izloženo sad u jednoj velikoj izložbi umjetničkoj galeriji. Izložba se otvara u srijedu 20. srpnja s početkom u 20 sati. Je. I moći ćemo vidjeti na jednom mjestu i analogne, ali i digitalne zapise. Da, s obzirom da su fotografije nastajale unatrag 27 godina, tehnologija se jako mijenjala u tih 27 godina, tako da vidimo fotografije koje su nastale na filmovima, vidi se razvoj fotografije, kroz tehniku prelazi se na digitalni medij. Onako, izložba pokazuje ne samo neki moj put, nego i sami tehnički put fotografije kao medija. Fotografija se zove Istina. Zašto Istina? Pa naziv izložbe je dala kustosica izložbe Petra Golušić, zato jer nekako mislim da drugi naziv nije bio primjeren ni moguć, jer su fotografije jako iskrene, direktne, nema nikakvog, rekla bi, nekog drugog mišljenja, nekog druge primisli. Ono što je na fotografiji, to se i misli, to se prezentira, tako da je nekako, jako su istinite, pa iz toga ide i taj naziv. U predgovoru sam pročitala, odnosno u pozivu za izložbu, kako istina je u tijelu. U ovoj izložbi istina je u tijelu. Dakle, proučavam 27 godina mijenje tijela, različite pristupe tijelu, u ovom slučaju ženskom tijelu, jer su tema su autoportreti, autoaktovi, ali i neki taj put žene od rane mladosti do nekog sazrijevanja. Tako da je nekakva autobiografska izložba, ali kroz nju se može prepoznat naravno svaka žena. Tako da je univerzalna tema. Koliko je zapravo zahtjevno za jednu umjetnicu tako se zapravo ogoliti pred publikom? Evo, ti zapravo pratiš i svoj osobni rast. Kao što si rekla, izložba je autobiografska. Kako onda na samom otvaranju izložbe promatraš one koji su došli, kako reagiraju na tvoje fotografije? Pa, dakle, počela sam se s tim baviti, dakle, baš jako rano, u mojim ranim dvadesetima, i tad je to bilo nekako ono eksperimentalno, to je bila mladost, to je bio neki zanos. Ovi kasni radovi su onako malo su diskretni, malo su zaštićeni, rekla bi, malo sam, nisam tako eksplicitna kao u ranim radovima, tako da vjerojatno ne bi sad baš radila na taj način kao što sam radila u svojim 20-tima, odnosno 90-ih godina, ali nekako to se skupa na jednom mjestu ima svoju priču i svoju težinu i drago mi je da je to sve nekako izloženo, da će biti izloženo i veselim se. Na fotografijama ćemo naravno moći vidjeti i dio izložbe sa tvojom kćerkicom. Koliko je zapravo to poseban dio cijele priče? Pa, pratila sam, kao što dubrovačka publika zna, dakle, imala sam taj ciklus praćenja trudnoće i promjene ženskog tijela u trudnoći i naravno logičan slijed bio i nakon toga. To su nekakvi također segmenti odnosa majke i kćeri. Ništa nije pokazano baš jako direktno i jako otvoreno, ali sad, koliko su ta mala bića dio nas, odnosno koliko su oni svoji, i ta jedan analitički pristup cijeloj toj emotivnoj ženskoj priči. Kao što si rekla, zapravo mnogi od nas će se moći poistovjetiti ili prepoznati nekima od fotografija. Izložba će biti otvorena cijelo ljeto do 4. rujna, ako se ne varam. Da, izložba je otvorena do 4. rujna, tako da mislim da će dosta ljudi imati prilike vidjeti. Umjetnička galerija kao mjesto izlaganja, nešto posebno za tebe? Pa, moram priznati da mi je velika čast da mogu ponovo
izlagati umjetničkoj galeriji. Izlagala sam davne 98. ili 99. već se ne sjećam točne godine i baš sam jako sretna. Pogotovo eto što se nekako sretna okolnost dogodila da se to dogodi u srcu ljeta kad sam ja opuštena, kad je puno ljudi tu i... Dakle, točno malo manje od 7 dana nas dijeli, 20. Da. Srpnja, srijeda, Umjetnička galerija Dubrovnik. Istina, Mara, puno ti hvala što si bila gošća našeg jutarnjeg programa. Drago mi je da smo imali priliku najaviti ovu sjajnu izložbu. Hvala vama i veselim se da dođete na otvorenje i kasnije da pogledate izložbu. Eto, izložba, kao što smo rekli, ostaje otvorena sve do 4. rujna i naš program će biti otvoren cijelo ovo ljeto, međutim za danas ćemo vas morati pozdraviti. Kao što ste čuli, zvona su nam otkucala točno 11 sati. Hvala vam što ste bili uz nas, pozivam vas da budete i sutra od 10 sati. Vidimo se u emisiji Eto ljeto, do tada lijep pozdrav!